I dobar dan ljudi, ja sam Boogieman. Danas ću vam pokazati moju top 5 listu čokoladica. Evo na 5. mjestu je Mars. Na 4. mjestu Lion. Liona sada jedem. Na 3. mjestu Toblerone. Nekoliko puta sam je kupio u 9 eura. Preporučujem vam. Na 2. mjestu Twix. Evo ga. I na 1. mjestu Snickers. Ja što mi se sviđa Snickers. I to je to.